Ovo je noć posvećena znanju kao vrijednosti koja će u svakom vremenu biti na posebnoj cijeni, kao najdragocijenija i suštinski najvažnija, kao osnova za uspjeh lični i kolektivni, kazao je gradonačelnik prijestolnice Cetinje Aleksandar Bogdanović. A kada postoji sinteza znanja i mladosti, kao što je slučaj večeras, onda sam sasvim siguran da svi mi, kao vaši sugrađani, imamo razloga da vam se divimo i da se radujemo vašim uspjesima. Uostalom, upravo na mladim i uspješnim ljudima poput vas leži budućnost našeg grada. Na vašem znanju, na vašim navikama i na vašoj posvećenosti. Upravo znanje, rad i odgovornost nezaobilazni su na zajedničkom putu odgovora izazovima koji stoje pred svima nama. Na putu ka boljoj budućnosti našeg grada i generacija koje dolaze. U ime nagrađenih učenika prisutnima se obratio Gojko Ratković. Skupili smo se da obilježimo dolazak novog poglavlja u našim životima, koje, istina, neće biti tako bezbrižno kao ovo koje odmiče. Svakako ćemo pamtiti ovaj lijep period života. Idemo ka jednom višem stepenu, srećni smo se družili zajedno, učili i sticali znanja koja će trebati za dalji životni put. Slijedi nam period u kome se moramo snalaziti sami, u kojim ćemo sticati nove prijatelje, u kojim ćemo koračati ka putovima naših snova. Biti među najboljima je poseban osjećaj, kažu nagrađeni učenici. Mogu da kažem da se večeras osjećam prelijepo i da mi je čast da budem ovdje sa ostalim svojim drugarima. I eto, kao Lučanoša poželio bih sljedećim generacijama da se osjećaju ovako kao mi, da budu uspješni kako što se tiče školovanja, tako i nadalje u životu. Fenomenalan, osjećam se veoma posebno nekako i zahvalna sam na svemu što su nam pružili i što su nas nagradili za toliki trud. A koliko je trebalo truda i rada da bi se dostigao ovaj rezultat? Mnogo truda, zaista mnogo truda. Kakvi su tvoji planovi dalje? Pa da budem učio u gimnaziji, za fakultet ću vidjeti, ali uglavnom da ostanem kakva sam i bila. Priznanje Luča ove godine je dobilo 49 učenika osnovnih i srednjih škola sa područja prijestolnice Cetinje.